pokušavamo malo naglašavati neki drugi odnos liječnika i bolesnika. Ja? Samo bih htjela se vratiti na malo na knjižicu. Vi ne, hoćete da vam kažem koliko nam je vremena otišlo? Pola sata. Htjela bih se vratiti na ovaj vaš časopis danas koji ste prvi put izdali, koji će vjerojatno među vama strukom požnjeti puno uspjeha, ali ja ne znam kako bi to ove priče koje ja sam došla do njih, priče ljudi koji su dotaknuti takvim teškim bolovima, koji su možda i terminalno bolesni, koji možda i svijest imaju o svom kratkom još životu, jel tako? Mene zanima, doktorice Braš, što vi u stvari, ja vjerujem da ste vi tu najvažnija, ta komunikacijska vještina za razdoblje za kraj života. Kako vi uopće mislite? Da li je svaki bolesnik spreman? Možda neki bolesnici ne žele uopće ništa i nikoga. Da li vi možete doprijeti do takvih koji isto nose ogromne terete u sebi? Jer znadu. Oni znadu. Znači ovako, mi smo sretni danas sa ovim časopisom. Možda se još nismo ni stigli veseliti, pa jer smo niste, ga tek dobili u ruke. Večeras, da. Zato što je nas nekoliko otvorilo teme, ja mislim, o kojima se nije na ovaj način još pisalo u Hrvatskoj. Jedna od njih je ta komunikacija. Znači, mi ovaj centar koji smo danas osnovali bi trebao imati u svom sastavu laboratorij komunikacijskih vještina. Mm-hmm. To znači, možda niste razmišljali ni vi ni slušatelji na taj način, pa da je komunikacija s bolesnikom najčešća klinička vještina. Kao što imate perkusiju, auskulta, slušanje, jel da ne znam, tako palpaciju, jel? Pa komunikacija je najčešća. I smatra se da liječnik u svom radu ima otprilike oko 150 do 200 tisuća konzultacija u svom radnom vijeku. To znači da jednostavno vi danas se smatra da je to vještina koja se mora učiti. Vi možete biti rođeni s manje ili više sposobnosti komunikacije, ali danas se smatra da je greška smatrati ja to imam urođeno. Ne, to se na fakultetima uči kroz sve godine studija i u tom kontekstu kad imamo ovakve bolesnike, to su sati i sati i deseci sati učenja jer uvijek nešto novo naučite. Znači, kad imamo osobu koja ima neizlječivu bolest, vi morate znati kako priopćiti lošu vijest, a da ta osoba se ne ubije. Kako priopćiti lošu vijest da ta osoba ne pobjegne od liječenja nakon toga. Vi morate znati kako komunicirati sa djetetom kojom je mama se oboljela, s majkom kojom je dijete dobilo karcinom. Kako komunicirati i voditi obiteljski sastanak u kojem morate sa obitelji raditi. Kako reći da je došlo do recidiva, do povratka bolesti. Kako reći prognozu? Bolesnik vas pita koliko će živjeti. Znači, to su pitanja u kojima nema odgovora sa da ili ne, nego mora liječnik, ali ne psihijatar, nego liječnik koji radi s tom osobom, znat, komunicirati, prepoznat kojem će bolesniku kako i što reći. I to je nešto što je obavezan dio edukacije na fakultetima u svijetu i mi, zahvaljujući ponovno jednom entuzijazmu profesorice Čikeš, bivše dekanice fakulteta, jedne ekipe koja je sad oko nje, evo, u ovoj našoj pozitivnoj atmosferi, idemo i sa uvođenjem takvih predmeta. I docent Đorđević je dobio isto jedan izborni predmet komunikacije u medicini. Znači, mi smo sretni što smo mi, znate šta se dogodilo, mi smo preko 100 strana napisali o toj komunikaciji, ovdje u časopisu je 15. Mi smo teška srca gledali kako nam zbog veličine časopisa 80 strana se reže. Ali će naknad dobiti. Mi će negdje sigurno dalje. Ali hoću vam reći, mi smo sretni jer smo prvi put bar otvorili temu. Tako je. Tako isto je i kolega Stevanović otvorio neke teme u časopisu koje nismo tako pisali. Tako je. Znači, iako je to jedan mali časopis, mi gledamo kao mi, to nama znači da jedan korak u redu, pa imamo pred sobom, treba puno godina da nešto pomognemo, kao što ste rekli, jel? Ali negdje smo počeli. I ono što vam moram reći, atmosfera među nama je predivna. Možda je to najvažnije, to nam opet potvrđi ono, ako nemamo neku zajednički cilj, zajedničku ljubav, zajednički entuzijazam, sve te krasne ideje mogli bi za nama kaskati. Znači, to je ono što ste vi uspjeli stvoriti svi zajedno. Dobro, imate puno i psihijatara unutra, jel da? Ma ne, to je tim, ali ja bih voljela, s obzirom da imamo još dvije minute otprilike, evo, ja bih voljela da mi vi kažete da li nešto želite nam reći ovdje, pa će mi još doktorica Brašić nešto specijalno o časopisu. Da li mi želite nešto reći našim gledateljima? Pa možda jedna poruka. Evo. Ja prepoznajem snažne, mislene, emotivne i radne odjeke u problemima palijativne skrbi. Ja prilazim ovome problemu
ovdje je veliki problem. Ovdje je velika tuga. Ako na tugu dođete sa tugom, samo ćete ju pojačati. Snagu duha, vedrinu. Ti ljudi trebaju vedrinu, oni ne trebaju, imaju oni svoje tuge, ne trebaju još i vašu tugu nositi skupa sa svojom. Ta atmosfera, pozitivna atmosfera, ta atmosfera da tim ljudima se može omogućiti najbolje što postoji. Da će ti ljudi dobiti sve dostojno čovjeka i da će u pažnji i u ljubavi provesti svoje zadnje dane, treba im donijeti kao novo svjetlo. Jer mrak je prevelik unutra i eto, to je možda moja poruka. Dignite glavu i vi oboljeli i vi oko njih. Dignite glavu, budite sretni i ponosni što ste bili skupa i što ste skupa i iskoristite zadnje vrijeme da sa tim ponosom, dignutom glavom i pozitivnim emocijama doživite to sve. Nemojte spustiti glave, jer to spuštanje glava može godinama trajati. Zamislite mjesecima i godinama biti spuštene glave. Dva sata biti dignute glave je puno. To je moja poruka, evo možda za kraj. I naša ideja koja nas nosi, jer je vrlo teško i čitati i razgovarati s pacijentima i raditi ovakve stvari, a pri tome ostati... Evo, hvala primarno Stevanović. Vrlo kratko morat ćemo prekinuti, ja molim vašu poruku. Recite mi nešto što je jako važno iz ovog časopisa. Pa, naslov, odnosno zadnja strana, živjeti puninu života. Kaže, nećeš više dobiti još jedan ovakav život. Nikada više nećeš igrati ovu ulogu i iskusiti ovaj život kakav ti je dan. Nemojte čekati na onaj posljednji pogled na ocean, more, nebo, zvijezde ili ono kog volite. Idite i pogledajte to sada. Doktorice Marijana, primarius Stevanović, mislim da ću vas i ja treba skoro. Skoro sam vas nazvala neki dan, jer moj prijatelj je jako teško bolestan. Pa sam mislila možda, pa sam ipak dobila jednu sugestiju da pričekam još malo, da se on sam sa sobom, pa da onda vidimo kako ćemo mi pomoći da ima ovo nešto što ste vi rekli. Radost življenja kako je, koliko smo bili do zadnjeg trenutka. Ali na kraju krajeva mislim da puno vi kao struka možete dignuti taj optimizam kod pacijenta. Marijana, ja sam jako dobro iščitala. Najteže se suočiti, inače s običnim svojim problemom, a kudli ne sa bolešću i to teškom bolešću. Evo, hvala vam, moji dragi gosti. Ja ću ovaj čas zadržati. Ja mislim da ćemo mi krajem godine imati još jednu emisiju, jer mi nikako ne stignemo sve reći što ja želim. Evo, vama puno, puno hvala što ste bili ovdje. Vas, dragi gledatelji, molim, budite tu, uzmite čašu vaše vode ili jednu jabuku, jedite i budite s nama. Vidjet ćemo gdje možemo otići i pomoći svojima starijima da se možda, dok nemamo neko mjesto ciljano, da odemo i da se brinemo o njima kako treba. Hvala vam lijepo, dragi moji gosti.